Opatijski kukali danas su bili u akciji u prigodnim kostimima na starom mjestu pored djevojke s galebom, odigran je i još jedan picigin, ovoga puta oko ukrašenog božićnog drvca. Mi promoviramo kvalitetu života, zdravlje, zdravstveni turizam, ovo prekrasno more koje je još uvijek besplatno i ovom Bogom danu klimu, pa želimo podijeliti sa svima. Opatijski kukali cijelu su godinu u moru, a danas je temperatura mora na Slatini bila oko 12 stupnjeva, odnosno, kako kažu, ugodno hladno. Jako lijepo, pogotovo kad imamo ovako lijepo sunce i ove lijepe dane, to je tople, relativno tople za ovo doba godine. Znali smo i kad je hladnije, ali zbilja, ne da pretjerujem, ugodno se osjećamo i uopće nema ono da nam tijelo utrni, kao što je recimo znalo kad je bila voda 10 ili 11, a vani je bilo hladno, to jest nije bilo sunca. Ugodno kupanje jedno od posljednjih ove godine. Kukali su posvetili svoje prijateljici Almi iz Pule. Čestitamo budući rođendan 86. koje će proslaviti u moru, koje je nama uzor i naš idol. Gospođo Alma, sretan rođendan! I tako kukali polako zatvaraju svoju 2016. godinu, a početak 2017. naravno otvorit će prvim novogodišnjim kupanjem na starom mjestu. Tradicija je to koja traje od 2004. godine. Pozivamo sve Opatice, izletnike, sve turiste koji posjećuju naš prekrasan kraj da nam se pridruže 1.1. u 1 sat na ovoj uživanci, ovoj ljepoti i čistoći od mora, na Dad se ne boje, da zaigraju s nama malo picigin i vidjet ćete, osjećat ćete se puno zdravije.